Dobar dan i pozdrav svima. Kao što ste dobili u najavi, tema ove tiskovne konferencije je službeni zahtjev MOST-a kojeg će uputiti danas u proceduru za osnivanje saborskog istražnog povjerenstva o radu stožera i drugih nadležnih institucija za vrijeme trajanja pandemije COVID-19 u Hrvatskoj. Kao što znate, prošlog tjedna, 11. svibnja, Vlada Republike Hrvatske je proglasila kraj epidemije COVID-19 u Hrvatskoj. Kao da je riječ o nekakvoj rutinskoj stvari, želi se ostaviti dojam da je sada nešto stavljeno ad acta i da je glavna vijest to kako evo građani kojima su istekli dokumenti, a koje nisu morali do sada produžavali jer je službeno bila epidemija, sada moraju produžiti dokument. Sukus je de facto, ajmo sve zaboraviti, idemo dalje. Tko je jamio, jamio, tko je profitirao, profitirao, tko je stradao, stradao, tko se cijepio, cijepio, tko se razbolio, razbolio, idemo sve zaboraviti. Na takav zaborav i guranje stvari po tepih ne možemo i nećemo pristati. Jer nismo pristajali na ono što se radilo i kad je bilo najteže. U zadnje 3 godine svjedočili smo u povijesti neviđenom ograničenju ljudskih prava i sloboda. U pojedinim razdobljima bio je zaustavljen ili posebnim dozvolama strogo kontroliran sav gospodarski, društveni, kulturni, obrazovni, vjerski život u Republici Hrvatskoj. Ostavljao se dojam da je u situaciji pandemije sve to postupanje koje je išlo preko stožera, ali i drugih institucija, potpuno opravdano i čvrsto znanstveno utemeljeno. E da bi se kasnije doznalo da je sve to činjeno isključivo arbitrarnim političkim odlukama bez ikakvog znanstvenog utemeljenja. 10. listopada prošle godine na saslušanju u Europskom parlamentu direktorica Pfizera za međunarodna tržišta Jeanine Small, odgovarajući na pitanje nizozemskog zastupnika Roba Rossa, priznala je da se u istraživanjima koja su prethodila odobrenju Pfizerovog cijepiva protiv COVID-19 nije testiralo sprečava li cijepivo prijenos virusa među ljudima. Što to znači? Pa znači da je sva ona priča cijepi se misli na druge bila laž. Jer uopće nisu testirali, sprečavali cijepivo prenošenje virusa. Ali to je bila i opasna laž, jer su se, sad je jasno, davale COVID potvrde koje su bile glavni krivac za proboj virusa u staračke domove i u bolnice. Jer se oni koji su ih imali nisu morali testirati, čak i onda kada su pokazivali jasne simptome bolesti. A upravo smo tražili referendumom ukidanje tih opasnih COVID potvrda, te da se ograničenje ljudskih prava i sloboda odlučuje po članku 17 Ustava, to je dvotrećinski, a ne pukom nadpolovičnom većinom. Sumnje na golemo korona profiterstvo su više nego utemeljene. O tome dajem riječ kolegi Miletiću.